Usluge Centra za autizam, razvojne smetnje i dječju psihijatriju Ognjen Rakočević trenutno koristi više od 5000 djece uzrasta do 18 godina. Kažu da bilježe značajan porast broja konsultacija i potrebe za dječjim psihijatrima. Tokom 2021. godine mi smo u centru imali nešto oko 2000 pregleda, što je, ako poredimo sa 2020. godinom, nekih 50% više, a ako poredimo sa 2019. godinom, odnosno prepandemijskom godinom, kako je mi nazivamo, to je nekih 86% više. To je, kažu, ogroman posao za dječje psihijatre, kojih je u našoj zemlji trenutno svega 3. Kroz nekoliko mjeseci će nam se pridružiti koleginica, pridružit će se timu Kliničkog centra Crne Gore, a koliko sam upoznata, raspisane su i dodijeljene 2 specijalizacije iz dječje dosledne psihijatrije. Da je kadrovski deficit jedan od ključnih problema u oblasti dječje psihijatrije, za koju su rano prepoznavanje i intervencije izuzetno važni, kažu za televiziju Crne Gore iz kancelarije ombudsmana. Ako nemamo kadar, ako nemamo adekvatne servise podrške i tretmane, terapeutske tretmane i kontinuirana liječenja, mi ne možemo pričati o dobrim rezultatima u ovoj oblasti. Nije su obezbijeđeni, kako kažu, ni uslovi za hitnu hospitalizaciju djeteta. Činjenica je da mi nemamo krevet za to dijete koje ima problem u tom momentu. To što ćemo mi obezbijediti eventualno liječenje u regionu, da li u Srbiji ili Hrvatskoj, to nas ne spašava odgovornosti za taj moment kada je dijete u stanju potrebe. Dječji psihijatar Iva Ivanović napominje da se najveći broj uputa za inostranstvo odnosi na djecu u razvojnom periodu, dok se manji broj djece šalje van zemlje na psihijatrijsko liječenje. Nažalost, veliki problem je nedostatak stacionarnog liječenja, odnosno prostora za psihijatrijsko liječenje djece i omladine, tako da smo mi tu primorani da naše pacijente po nekom hitnom postupku šaljemo u inostranstvo na liječenju. Ovi izazovi trebalo bi za koju godinu da postanu prošlost, budući da je u ovoj planiran početak izgradnje nove klinike za psihijatriju, u sklopu koje će dječja psihijatrija dobiti svoje odjeljenje. Nadaju se i većem broju specijalizacija kako bi kadrovski ojačali.